Na blagdan Velike Gospe Galižanci su pripremili 65 kg puževa, 45 kg na šugo sa palentom i 20 kg na fritaju. Fešta je započela već od ranih jutarnjih sati biciklijadom, zajedničkom marendom i natjecanjem u vožnji bicikle po principu tko će sporije. Kroz cijeli dan odvijali su se razni programi, izložbe, radionice i slično. A u večernji dio fešte uveo je tradicionalni defile puhačkog orkestra Sveti Lovreć. Potom je uslijedila uvijek atraktivna karifada, utrka vozila na balinjerama. Nakon balinjerade uslijedila je još jedna mjesna atrakcija, penjanje na zamašćeni stup. Na najveću i najpoznatiju galižansku feštu stiže se iz svih krajeva Istre, upravo zbog puževa. A ovdašnji specijalitet pripremali su članovi zajednice Italijana Armando Capolicchio. Kad pričamo o palenti sa puževima, pričamo o tradicionalnom jelu galižanske kuhinje, a fritaja sa puževima, to nije tradicionalno jelo, ali htjeli smo evo ponuditi našim gostima još jedno jelo sa puževima. Koliko gosti vole ovakva jela jer nisu uobičajena možda nekima? Tako je. Ako gledamo sve ukupno, ima dosta gostiju koji evo, će pokušati naša jela, a s druge strane jedan dio gostiju ne, što evo, je i razumljivo. Fritada s puževima se priprema tako da se sitno nasjecka poriluk i onda se bace isto tako sitno nasjeckani puževi i na to se onda bace jaja sa parmezanom. I s puno ljubavi se miješa. Ma ja, nije loše. Prvi put da jedete puževe? Ne, već drugi put. Prvi put sam ga jeo kod prijatelja. Je uradio tamo u Dnjanu, pa sada smo došli ovdje. Kako vam se čini fešta? Super, odlično, uzdušje, sve fantastično. Vama kako vam se čini ovaj tanjur? Pa nije loše, u stvari. Prvi put jedete puževe? Da. Uz delicije sa puževima, posjetitelji su tijekom večeri uživali u velikoj zabavi uz glazbu Malvazije benda i The Night Express benda. Tijekom večeri proglašeni su i pobjednici natjecanja, što su se održali tijekom dana. Izvučeni su dobitnici nagrada tradicionalne lutrije Zlatni puž, Čoka de Oro, te su obznanjeni i pobjednici tradicionalnog fotonatječaja Puževi Čoke. Manifestaciju su organizirali zajednica Italijana Armando Capolicchio iz Galižane u suradnji sa gradom Vodnjanom i turističkom zajednicom Vodnjana. A pokrovitelji su grad Vodnjan te Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske u suradnji sa Talijanskom unijom.